Pozdrav svima i dobrodošli na Domovinski štit, mjesto gdje zajedno analiziramo vojne teme. Ako vam se sviđa što radimo ovdje, ostavite like, komentirajte i pretplatite se. Krenimo u današnju temu. Jasna strategija razvoja oružanih snaga, temelj nacionalne sigurnosti. Današnja tema je ključna za budućnost svake države koja ozbiljno promišlja o svojoj sigurnosti i globalnom položaju. Pitanje jasne strategije razvoja oružanih snaga. Ovo nije samo tehničko pitanje ni isključivo zadatak vojnih stručnjaka. To je temeljni aspekt nacionalne sigurnosti, suvereniteta i kapaciteta države da odgovori na krizne situacije koje se u suvremenom svijetu pojavljuju sve brže i postaju sve složenije. Strategija razvoja oružanih snaga dugoročni je plan koji osigurava usklađenost vojnih kapaciteta s potrebama države u pogledu obrane i međunarodnih obveza. Bez nje, država riskira da reagira kaotično, nepotpuno ili prekasno kada se suoči s prijetnjama. Jasna strategija mora dati odgovore na nekoliko ključnih pitanja. Koje su prijetnje najvjerojatnije u bliskoj i dalekoj budućnosti, koje su sposobnosti potrebne za njihovo učinkovito neutraliziranje, kako će se modernizirati postojeći kapaciteti, te koje tehnologije i obuke treba uvesti kako bi vojska ostala relevantna u svijetu brzih promjena. Jednako je važno pitanje kako osigurati potrebna sredstva za obranu, ali i kako ih pametno rasporediti. Bez takve strategije svaka vojska riskira da postane zastarjela i neučinkovita. Prijeti joj gubitak interoperabilnosti s međunarodnim partnerima, propuštanje prilike za pravovremenu modernizaciju i prilagodbu, ali i pad povjerenja među vlastitim kadrom i stanovništvom. Hrvatska se suočila s brojnim izazovima zbog nedostatka ili neprovedivosti strategije, od zastarjelosti ključne opreme poput protuzračne obrane i mornaričkih snaga, do nedostatka jasne vizije ulaganja u vojnu tehnologiju. Bez jasne strategije nema kontinuiteta u razvoju, što često vodi improviziranim rješenjima, kašnjenjima i prekomjernim troškovima. To se mora promijeniti kako bi Hrvatska bila spremna suočiti se s izazovima budućnosti, a i da nam se ne bi greške iz prošlosti ponovile u skorijoj i daljnjoj budućnosti. Izazovi zbog nedostatka jasne strategije razvoja oružanih snaga. Hrvatska se već dugi niz godina suočava s ozbiljnim problemima koji proizlaze iz nedostatka jasno definirane i dugoročno održive strategije razvoja oružanih snaga. Iako su tijekom proteklih godina izrađeni strateški dokumenti poput dugoročnog plana razvoja oružanih snaga, njihova je provedba često bila nedosljedna, neusklađena sa stvarnim potrebama ili čak potpuno zanemarena. To je dovelo do brojnih problema koji ugrožavaju obrambenu spremnost i učinkovitost. Prije svega, postoji nepovezanost između financijskih ulaganja i prioritetnih potreba. Umjesto sustavnog i usmjerenog ulaganja u ključne kapacitete poput protuzračne obrane, sredstva se često troše na projekte koji nisu dio dugoročne vizije. Kao posljedica modernizacije vitalnih sektora dolazi prekasno, dok neki strateški važni sustavi ostaju potpuno zapostavljeni. Nadalje, strateški dokumenti i planovi često se ne provode u skladu s onim što je definirano. Ta neusklađenost proizlazi iz različitih razloga, uključujući političke pritiske, promjenjive prioritete i nedostatak financijske predvidivosti. Ovakav pristup dovodi do situacije u kojoj se vojska teško prilagođava suvremenim izazovima, a planirani ciljevi ostaju samo na papiru. Uz to, ovakav nedostatak jasnoće i dosljednosti negativno utječe na interoperabilnost Hrvatske unutar NATO saveza. Naša vojska često ostaje u usklađivanju sa standardima saveza, što otežava sudjelovanje u zajedničkim operacijama i smanjuje njezinu učinkovitost na međunarodnoj razini. Ovaj problem se dodatno odražava na unutarnje stanje unutar oružanih snaga, gdje izostanak ulaganja u modernu opremu i obuku stvara frustraciju među vojnicima i časnicima. Nedostatak dugoročnih planova za profesionalni razvoj kadra slabi motivaciju i povjerenje u sustav, što može imati dalekosežne posljedice na funkcionalnost vojske. Uz to,
Sposobnost brzog i učinkovitog odgovora na suvremene sigurnosne prijetnje značajno je smanjena. U svijetu u kojem se prijetnje brzo razvijaju, od kibernetičkih napada do asimetričnih sukoba i prijetnji dronovima, nedostatak jasne strategije stavlja Hrvatsku u ranjiv položaj. Sve navedeno ukazuje na hitnu potrebu za reformom i jasnim definiranjem dugoročnih ciljeva razvoja oružanih snaga. Bez toga Hrvatska riskira daljnje zaostajanje u sigurnosnim sposobnostima i neučinkovito trošenje resursa, čime ugrožava sigurnost vlasti i poziciju unutar međunarodnih saveza. Jasan i provodiv plan, uz osiguranje potrebnih resursa i dosljednu realizaciju, jedini je način da se osigura spremnost i učinkovitost oružanih snaga u suočavanju s izazovima budućnosti. Dobri primjeri manjih država koje sustavno razvijaju svoje oružane snage. U svijetu postoje države koje, iako su teritorijalno i demografski male, imaju izuzetno razvijene i učinkovite oružane snage. Te zemlje uspijevaju održati visoku razinu obrambene spremnosti kroz sustavno planiranje, pametnu alokaciju resursa i inovativan pristup. U ovom dijelu spomenut ćemo ukratko kako Finska, Izrael, Singapur, Švedska i Švicarska uspijevaju stvoriti snažne obrambene kapacitete unatoč ograničenjima s kojima se suočavaju. Finska je poznata po svojoj strateškoj viziji koja se temelji na razumijevanju geopolitičkih prijetnji i prilagodbi vlastitih obrambenih kapaciteta. Njihova oružana strategija uključuje univerzalnu vojnu obuku koja osigurava spremnost velikog broja rezervista. Teritorijalna obrana, prilagođena specifičnostima finskog kraja, omogućuje obranu čak i u najtežim uvjetima. Transparentnost i kontinuirana komunikacija s javnošću dodatno jačaju povjerenje građana u vojne strukture, što je presudno za dugoročnu održivost sustava. Izrael, iako suočen s konstantnim prijetnjama u svojoj regiji, koristi tehnologiju i inovacije kao temelj svoje obrambene strategije. Njihove oružane snage odlikuju se visokim stupnjem mobilnosti i prilagodljivosti. Suradnja vojske s privatnim sektorom omogućuje brz razvoj sofisticiranih sustava, poput Iron Doma. Osim toga, strateška fleksibilnost omogućuje brzo prilagođavanje na nove sigurnosne izazove, čime Izrael ostaje korak ispred potencijalnih protivnika. Singapur je još jedan primjer države koja se ističe svojim sveobuhvatnim pristupom obrani. Program Total Defense uključuje cijelo društvo u aktivnosti vezane uz sigurnost, od obvezne vojne obuke do naprednih tehnoloških ulaganja. Singapur ima modernu vojnu flotu, napredne zrakoplovne kapacitete i digitalizirane sustave zapovijedanja koji osiguravaju integraciju svih grana vojske. Regionalna suradnja i sudjelovanje u međunarodnim vojnim vježbama dodatno podižu razinu njihove pripravnosti. Švedska, koja je povratkom obveznog vojnog roka i povećanjem obrambenog proračuna revitalizirala svoju vojsku, predstavlja odličan primjer prilagodbe na nove izazove. Fokus na modernizaciju mornarice i zrakoplovstva, kao i ponovno jačanje regionalnih partnerstava, svrstava Švedsku među vodeće europske zemlje po pitanju obrane. Njihov pristup uključuje stalno ažuriranje strategije u skladu s prijetnjama i promjenama u sigurnosnom okruženju. Švicarska je primjer države koja bez obzira na svoju neutralnost razvija snažnu vojsku. Iako nije članica NATO-a, Švicarska ima moderan obrambeni sustav temeljen na visoko obučenim rezervistima i modernoj tehnologiji. Njihova strategija naoružane neutralnosti omogućuje održavanje vojske koja je u svakom trenutku spremna odgovoriti na prijetnje. Također, Švicarska se nalazi u sustavu protuzračne obrane i kibernetičke sigurnosti, što je od ključne važnosti u modernim uvjetima ratovanja. Građani aktivno sudjeluju u nacionalnoj sigurnosti, što dodatno osnažuje društvenu otpornost. Sve ove države dokazuju da jasna strategija, ulaganje u prioritetne sektore, transparentnost i uključivanje građana mogu omogućiti manju izgradnju zemlji učinkovitih oružanih snaga. Hrvatska bi se trebala učiti iz ovih primjera, posebno u pogledu dugoročnog planiranja.
modernizacije ključnih sektora poput protuzračne obrane i povećanja javne podrške kroz otvorenu komunikaciju. U dinamičnom globalnom sigurnosnom okruženju, inspiracija iz ovih modela može pomoći u stvaranju sustava koji će biti relevantan i moći se nositi s izazovima budućnosti. To je potrebno za napredak. Da bi Hrvatska vojska mogla ostvariti značajan napredak, potrebno je provesti niz ključnih koraka koji su temelj na jasnoj i dokazanoj strategiji. Prvi prioritet je izrada sveobuhvatnog plana razvoja koji će definirati dugoročne ciljeve, potrebne sposobnosti i faze implementacije. Taj plan mora uključiti realne procjene sigurnosnih prijetnji i resursa, kao i jasno postavljene rokove za postizanje specifičnih ciljeva. Jedan od osnovnih elemenata napretka je već spomenuta modernizacija ključnih sustava poput protuzračne obrane. Hrvatska treba razviti slojevit sustav koji kombinira kratkodometne sustave poput Mistrala s kapacitetima srednjeg i dugog dometa. To bi omogućilo odgovarajuću zaštitu zračnog prostora i osiguralo interoperabilnost s NATO saveznicima. Bez takvog sustava, Hrvatska ostaje ranjiva na suvremene prijetnje iz zraka, kao što su dronovi, helikopteri, rakete, zrakoplovi i sateliti. Paralelno s tim, Mornarica zahtijeva obnovu zastarjelih plovila i razvoj modernih kapaciteta za ophodnju, zaštitu obalnog područja i međunarodne operacije. Nabavka višenamjenskih brodova s mogućnošću upotrebe naprednih sustava za nadzor i zaštitu pomorskih koridora bila bi logičan korak prema modernizaciji ove grane. Ljudski resursi predstavljaju još jednu kritičnu komponentu. Potrebno je osigurati zadržavanje i motivaciju stručnih kadrova kroz adekvatno mjesto, kontinuiranu obuku i karijerne prilike. Ulaganje u edukaciju i specijalizaciju, kako unutar zemlje, tako i kroz međunarodne programe, omogućilo je stvaranje visoko kompetentnog vojnog osoblja koje može učinkovito koristiti napredne tehnologije i sustave. Bez ljudi, čak i najmodernija oprema postaje beskorisna. Osim toga, financiranje mora postati transparentnije i usklađeno s jasno definiranim prioritetima. Prekomjerno oslanjanje na ad hoc odluke ili projekte bez dugoročne vizije uglavnom dovodi do neučinkovitog trošenja proračunskih sredstava. Zato je ključno povezati ulaganja s fazama modernizacije i uskladiti ih s međunarodnim obvezama. Još jedan važan element je suradnja s partnerima unutar NATO-a i EU-a. Hrvatska može iskoristiti zajedničke nabave i sudjelovati u razvojnim projektima kako bi smanjila troškove modernizacije i osigurala pristup najnovijim tehnologijama. Što je slučaj s ugovorenom nabavkom najnovijih tenkova Leopard 2A8. Premda nisu bili dio zadnjeg DPR-a, zbog trenutnih okolnosti u svijetu, kao i pogodnosti koje proizlaze iz zajedničke nabavke, možemo reći da je to bila pametna odluka. Također, potrebno je jačanje kapaciteta za krizno planiranje i razvoj logističke infrastrukture kako bi se omogućila fleksibilna i brza reakcija na potencijalne prijetnje. Za napredak je nužno da se strategija razvoja oružanih snaga pretoči u jasno definirane operativne korake, usklađene s globalnim sigurnosnim trendovima i nacionalnim potrebama. Jedino dosljednom provedbom takve strategije možemo osigurati da Hrvatska ima vojne kapacitete sposobne odgovoriti izazovima modernog ratovanja i pridonijeti stabilnosti regije i šire. Kako dalje? Hrvatska se suočava s nužnošću poduzimanja konkretnih koraka kako bi izgradila stabilnu i sposobnu vojsku prilagođenu suvremenim sigurnosnim izazovima. Bez sustavnog pristupa i dugoročnog planiranja, razvoj obrambenog sustava ostaće neorganiziran i neučinkovit. Evo ključnih smjernica koje bi trebale biti prioritetne. Prva. Izrada i usvajanje dugoročne strategije. Ključni prvi korak jest izrada sveobuhvatne strategije razvoja oružanih snaga. Taj dokument mora biti temeljen na stvarnim procjenama trenutnih i budućih sigurnosnih prijetnji, te jasno definira nacionalne interese i prioritete. Strategija mora biti provodiva, dugoročna i fleksibilna, omogućujući prilagodbu novim okolnostima bez odustajanja od temeljnih ciljeva.
Također potrebno je osigurati kontinuitet strategije bez obzira na promjene političkih vlasti kako bi se izbjeglo nepotrebno zaustavljanje ili preusmjeravanje ključnih projekata. Druga, strogo praćenje provedbe. Kako bi se osigurala uspješnost strategije, potrebno je uspostaviti neovisno tijelo koje će pratiti njezinu provedbu. Ovo tijelo treba imati vlast za evaluaciju napretka, identifikaciju problema i preporuke za korektivne mjere. Transparentnost u provedbi strategije ključna je kako bi se izbjegli neuspjesi zbog neodgovornosti, političkih pritisaka ili neučinkovitog upravljanja resursima. Treća, ulaganje u ključne sektore. Hrvatska mora prioritetizirati modernizaciju zastarjelih sustava i razvoj onih kapaciteta koji su trenutno zapostavljeni. Ključni sektor je protuzračna obrana, gdje osim kratkodometnih sustava poput Mistrala nedostaju kapaciteti srednjeg i dugog dometa koji su nužni za zaštitu zračnog prostora. Sadašnji sustavi, većinom naslijeđeni iz Domovinskog rata, nisu prilagođeni modernim prijetnjama poput dronova i krstarećih projektila. Osim protuzračne obrane, mornarica je još jedan sektor koji zahtijeva hitnu pažnju. Većina plovila zastarjela je i ne može adekvatno odgovoriti na sigurnosne izazove u Jadranskom moru. Ulaganje u nove višenamjenske brodove, opremljene naprednim sustavima za nadzor i obranu, bilo bi ključno za osiguranje pomorskih interesa Hrvatske. Četvrta, komunikacija s javnošću. Javna percepcija ulaganja u obranu često je skeptična, posebno u mirnodopskim uvjetima. Vlada i Ministarstvo obrane moraju prepoznati važnost transparentne i jasne komunikacije s građanima. Objasniti zašto su određeni projekti prioritetni, kako će doprinijeti sigurnosti zemlje i zašto je ključno održavati vojnu spremnost u svijetu stalnih promjena. Podrška građana može značajno olakšati realizaciju dugoročnih planova, posebno kada su povezani s većim financijskim izdvajanjima. Zaključak. Bez jasne strategije, oružane snage nalaze se u poziciji broda bez kormilara, prepuštenih valova političkih odluka i nepredvidivih okolnosti. Hrvatska, suočena s dinamičnim sigurnosnim izazovima u regiji i svijetu, mora hitno krenuti u provedbu dugoročnog i sustavnog plana razvoja obrane. Modernizacija ključnih sektora, transparentnost u provedbi i kontinuirano osiguranje javne podrške mogu hrvatsku potporu pozicionirati kao sigurnu i stabilnu međunarodnu zajednicu. Samo dosljedno provedena strategija može osigurati budućnost u kojoj vojska nije samo simbol nacionalnog ponosa, već i stvarna snaga spremna odgovoriti na sve izazove. To je sve za danas. Ako vam se svidjelo, ostavite like, komentirajte i pretplatite se za još analiza i tema.